Šta tu radiš, budalo? Se uvala gore, jesi, imaš daljinske, televizor ti radi. Tebi je ljepota. Tebi je ljepota, ti uživaš. Mažeš se pićom, stani da upalim ovo, evo ovako. A, cijeli krevet za sebe imaš, jeli? Crnka. Ti fino tu. A, baš ti je fino, boli te u. Vidim facu. Vidim ko je lijep kjer. Kako je lijep kjer. Bravo. Bravo, crna.